Michael Saylor je opet povukao potez. Brutalna vijez za Bitcoin. Vraćamo se za 9 sekundi. Kratko i jasno, Michael Saylor je opet kupovao, sad ću vam pokazati koliko je kupio, međutim ovdje se važno baviti sa nekim drugim stvarima kad je Bitcoin u pitanju, ne samo Michael Saylor, nego Bitcoin kao Bitcoin je jedna činjenica koju mnogi još uvijek ne mogu osvijestiti, a trebali bi poraditi na tome da osvijeste ovakve stvari jer prejednostavno su kao matematika u drugom osnovne ljudi. Sad ćemo se baciti na to, ovo nije financijski savjet, ovo nije kripto savjet, zato jer ja nisam savjetnik, kripto tržište je rizično, uvijek ulazite na vašu vlast odgovornost nakon što sami procijenite što ćete i kako ćete. Ovako, Michael Saylor je objavio prije 40 i nešto minuta po našem vremenu, njegova kompanija MicroStrategy da su kupili još 5445 komada Bitcoina i platili su ih 147 milijuna i tisuća dolara. MicroStrategy ukupno ima 158.245 Bitcoina. Već dugo vremena pratimo ovu priču oko Michael Sellera, već dugo pratimo priču oko velikih, već dugo pratimo priču kako stotine tisuća, kako milioni ljudi u kriptu kažu Bitcoin je samo za velike, to nije za nas. Veliki se dokopali Bitcoina, samo veliki kupuju Bitcoin. Vjerujte mi, svi ti ljudi kad osvijeste kroz godinu, dvije, tri, što je Bitcoin, kad svi ti ljudi osvijeste koje su prilike propustili, za njih će biti kasno, biti će im žao i svi će kriviti kao što sada generacija naših roditelja za sve krivi. Političari krivi, banke krive, korporacije krivi. Svi su nešto krivi. A kad su se karte dijelile, gdje je bio fokus? Koliko stotina propuštenih prilika? Sad su svi krivi. U kriptu. Koliko prilika su svi imali kupiti Bitcoin? Ne jedan Bitcoin. Kupiti Bitcoina za 100 dolara, za 200 dolara, 500 dolara, makar 5% posto portfelja da je u bitcoinu i ne neće ljudi uzmu tu priliku i zato sutra kad ljudi budu govorili kripto je jedna velika prevara izgubio sam novce na kriptu omašio sam na nekom projektu samo ga pitajte koliko imaš bitcoina da li si se pokrivao kad vam kaže ne ne bitcoin to je bilo preskupo recite mu prijatelju nisu krivi veliki nisu krive korporacije. Nije kriv Michael Seller jer će sutra vladat svijetom kad pričamo o Bitcoinu. Krivi ste vi jer niste razumjeli ovu igru kako se igra. Ignorirali ste onoga najvećeg među nama. Međutim ljudi, to je samo moje mišljenje. Ja ako vam išta mogu savjetovati je da odaberete jedan od ova dva videa koji ste propustili da pogledate da ne budete u zaostatku i ovdje ako kliknete na ovu ikonicu preusmjerit će vas direktno na kriptoteme.io. Nagradite malo naš trud, posjetite nas, pogledajte o čemu tamo pišemo.